inače je operativni plan, znači koji sadrži sve mjere i aktivnosti koje treba provesti da bi dobro upravljen sustav upravljanja otpadom, koji ima svoju dinamiku što se tiče realizacije, koji definira i potrebna sredstva da bi se sve te aktivnosti i realizirale. Taj plan je rađen kao dio izrade županijskih planova županije Zapadno-Hercegovačke, Hercegovačko-Neretvanske i Hercegovačko-Bosanske u suradnji sa regionalnim centrom upravljanja otpadom i Fondom za zaštitu okoliša županije Zapadno-Hercegovačke. Kroz dvije godine rada, znači pripreme i rada na ovom dokumentu, odrađeno više sastanaka, koordinirano je i usuglašavano sa svim nivoima što se tiče županije i svim institucijama u županiji da bi se dobio ovaj kvalitetan dokument. Tako da je dolaskom korone taj rad pretočen u rad online, ali pošto je dokument stavljen na stranice ministarstva, svako je zainteresiran, svako je na neki način imao dodira sa ovom temom, mogao je vidjeti ovaj dokument i davati svoje predloge i primjere. Zbog toga je vlada cijenila da nema potrebe sa dodatnom javnom raspravom, tako da je ovaj dokument ovdje predana u skraćenoj proceduri, zamolit ću vas da ga ovako otvorite i usunite. Ja stojim na raspolaganju što se tiče pitanja, ja sam možda vidio da puno pitanja s obzirom na funkcioniranje sustava zbrinjavanja otpada, znači od osnovnog to je pitanje deponije, centralne deponije koja je sad problematična. Možete li postaviti pitanje, ja mogu odmah govoriti pitanje oblaka, pitanje lina. Problematično je na koji način ćemo mi utjecati na svijest ljudi da možemo primjenjivati represivne mjere. Sve je to složena problematika na jednostavnoj temi. Međutim, složena je s obzirom na svijest ljudi kako se ponašaju i na koji način tretiraju ovu problematiku. Evo, mi pokušavamo inače jedno mjero smanjivanja otpada na izvoru kroz nabavku kompostera za ovu godinu smanjiti jednu količinu tog otpada da bi se taj dio i koji smo odpadio u fokus. Da bi to dodatno rasteretilo naše općine što se tiče troškova zbrinjavanja otpada. Jer već s ovim problemom regionalnim deponija naše općine dolaze u problem. Tako da moraju osigurati dodatna proračunska sredstva koja su možda puno više od ono zašto je predviđeno, što je predviđeno njihovim proračunima. Jer tu trebamo se zajedno angažirati da imamo neku sigurnost u smislu da imamo dugoročno rješenje za našu deponiju, a to je vjerojatno uborak koji je predviđena strategija i državnim i federalnim. Da je to uborak kao strategija za ove naše četiri, kao deponija za ove naše četiri općine. Zbog toga bi to će biti na neki način naša zajednička aktivnost da naše općine uđu u vlasničku strukturu te deponije i na kakav način je kontroliraju i dijelom upravljaju to deponije. Evo tu stojim na raspolaganju, jasno možete imati puno pitanja, možete imati puno prigovora kako funkcionira sustav, ali on je toliko složen. Zahvaljujem vam ministre Ramljak, otvaram raspravu. Neću ja puno, znači samo kažem da pohvalim ja izradu strategije, jer znam da bez strategije teško da možemo bilo šta i planirati. Evo i do sad sam ja napominjala i referirala se znači na prethodnim sjednicama upoznan je ministar s time, znači mi ako gledamo, sad ste spomenuli taj uborak, znači taj uborak je problem generalno, znači ne znam kako uopće možemo se referirati na njega, on je pitanje samo vremena kad će biti zatvoren, ja ne znam, mislim dole se rade konstantno prosvjedi i to nam ne može biti rješenje. Ono što možemo raditi, ja mislim da možemo sigurno, to mislim da zato i ne trebaju neka velika financijska sredstva, to je da se naprave reciklažna dvorišta, to je ono što sam ja i ranije predlagala, gdje će se raditi to sortiranje otpada. Ima to ovih nekih biootpada, biorazgradivih, znači što se može riješiti. Ovako mi sve trpamo, da kažem, sve u iste vreće i sve ide na jedno mjesto. Generalno, znači taj uborak, ne možemo se na njega osloniti.
ali u svakom slučaju dobro je da imamo taj strateški dokument, strategija upravljanja otpadom i to je jedan početnički korak. Ja se nadam da ćemo samo malo brže krenuti u realizaciju, jer problem kod nas je to, evo, zaboravila sam napomenuti malo prije, i kroz ispunjavanje ovih strateških planova, strategije razvoja županije, mi imamo problem tu tromosti, što birokratske, što političke, što donošenje zakona, pa evo ja se nadam da ćemo sad malo intenzivnije krenuti u rješavanju ovih problema. Hvala. Zahvaljujem zastupnici Lovrić, ministar Ramljak. Što se tiče upitnosti regionalne, regionalni uporak, jasna je ona, nije samo problem zašto okolišna, to je više nadjetati politički. Mogu reći da je federalno ministarstvo imenovalo povjerenstvo gdje je recimo i naš Zdenko Matić, a predsjednik Stjepan Matić, i oni će pripremiti, svakako pripremili se da to će se usvojiti jedno rješenje gdje će se donijeti odluka o privremenim mjerama, znači plan privatnike za 3-5 godina, da ti se uklad period da možeš koristiti taj uporak i osigura druga normalni privat projekta za proširenje tele. Nažalost, mi je ne možemo svoju županiju realizirati, mi smo to pokušavali prije 20 koje godine. Mi imamo dvije studije izbora lokacije na našem terenu, međutim i Svjetska banka koja je radila te strategije nije predvidjela takvu lokaciju na našem krškom terenu, ali ja sam imao taj lokalni problem gdje bi ona bila. Mi smo nastavili nevezno znači te državne strategije pokušati dobiti jednu lokaciju teško koji svi ste svjesni s tih problema. Što se tiče reciklažnog dvorišta, tu je naša inicijativa je bila prema svim općinama da stvarno pokušaju, a mi smo svoj županijski plan, poslije su svoje općine, općinske plane uvjeli te lokacije, a opet postoje neke otpore lokalne gdje i kako bi se ta lokacija definirala. Postoje uvijek neka bojazan, čini mi se da se pokrenuo u tom smjeru široko i to rješava. Čini mi se da je u Grubuške na tom pravu i da će druge općine definirati svoj centar, općinski centar upravo na otpadu, gdje bi trebalo biti prvo vrijedu, odnosno prvi korak. Prva mjera tu će biti pretovarna stanica, tu se kompletno i ustavljanje kao mjera smanjenja otpada. Spomenuo sam ovu mjeru da pokušamo i preko ovih postijela smanjiti jedan dio otvorena, otvorena izvora. Ministar Ramljak je dugo ministar i bio jedno vrijeme bio, pa nije bio, pa je opet. Znači, puno je u toj temi, a igram slučaj u ovom odboru je predsjednik Opskog vijeća, Gradskog vijeća, stvarno široko, i bivši načelnik općine Posuše, pa se dobro rasprava otvorila i to gdje je nekad možda trebalo biti taj zajednički za otpad, pa se nije u tome uspjelo, pa sad smo evo što je Marija spominjala i ministar Livno, uborak, bojim se da ćemo na kraju doći u probleme, a evo reći vam iskustvo vaše gospodine Mandića, mi je to lani bilo, da je ona stjela Alba gore na Cevnu, ko zna, kad se pođe prema Međugorju, reciklarno dvorište, pa skočili Cevnu, Crnopod, Miletina, Šajkina, studenci, neće niko, iskreno ne bi nijao Šiković. To spomenete, reciklarno dvorište, ovo gdje će biti otpad, to puške se odmah potežu. Tako da je to stvarno postao veliki problem, niko neće to blizu, a svi mi pravili smeće i svi bi ga negdje tamo, a i u Zenicu, što kaže, bilo samo što dalje odmah u dvorišta. Tako da ja razumijem ovo, mislim, htio sam se i na kolegicu što je rekla, tematska sjednica, bojim se da bi bila jedna dobra tematska sjednica, ekologija je jako bitna, ali eto, dobro je. Možda nije dobro što ide i ovo vidim hitni postupak, jel, hvala. Zahvaljujem, zastupnica Zimčekša. Ovaj plan je još dulji od onoga prije, ovo je 10 godina, apsolutno se slažem s kolegom, da mislim da je otpad jedna od onih stvari koju niko ne primjećuje dok ne dođe problem. Kad dođe problem, onda ga svi primjećujemo. U Mostaru znamo kakva je situacija sa uborkom, znamo i kako je bilo prije nekoliko godina, u stvari, kad je to bilo prošle, pretprošle godine, na suncu, ljeti, na 50 stepeni, znači baš ono, sramota i smrad. Turistički grad, centar grada, kontejneri puni, mene je bilo sramno, moji roditelji, obitelj živi dole, tako da je to stravično. To je jedan od onih problema koji tek vidimo kad se pojavi, a svi se otpada rješavamo. I on kao da,
kad ga izbacimo iz kuće i ne znam nije, odakle on više ne postoji, mi ga ne vidimo, u biti postoji. I mislim da je to važna stvar i da bi također trebalo ovome malo detaljnije razgovarati. I ono što sam, evo, da li postoje neke alternative ako je uborak toliko upitan, a mislim da ste djelomično to odgovorili, ali evo voljela bi da još malo pojasnite oko toga u drugim županijama možda. I još jedna stvar koju smo onako neformalno spomenuli, a to je edukacija. I to su represivne mjere, mislim, ružno zvuči riječ, represivne mjere, ali ja ću potrijebiti odgovornost građana. Radi li se išta na edukaciji građana, na edukaciji djece po pitanju otpada? Vaše ministarstvo, možda u suradnji sa ministarstvom obrazovanja, je li se išta po tom pitanju, ima li kakvih planova, radi li se išta po tom pitanju i radi li se išta po pitanju odgovornosti, odnosno sankcioniranja onih koji prave divlje deponije? Znači, postoji li kakav način da se ti ljudi sankcioniraju, da su prijave negdje? Hvala. Zahvaljujem zastupnice Zrimčak-Šarovanje. Mikrofon je vaš. Evo, što se tiče alternative regionalne deponije, tu je Livno, odnosno Damač, to je nekada granice, ali je općina Damač, koja je realizirana, znači, zajednički općina, suradnjom općine Livno i Damača, i ona ima određen problema u smislu uporabne dozvole. Nadam se da je to pitanje da će se tam prepoznati koristiti, a interes je njihov, jer njihov interes da prihvate i naš otpad, da ima određenu praksu financije s kojima mogu imati prethodna sredstva na koji način su oni realizirali tu reku. Ovo je druga tema vezana za edukaciju, ono se represivne mjere. Ovo je istina da to treba imati jedan kontinuitet, mi imamo napok neke akcije, imamo sad preko jedne udruge, isto tako u školama neke akcije, ali privremene, odnosno tako povremene mjere očito neće dati rezultate, mi bi trebali kroz obrazovni sustav možda imati jedan kontinuitet u smislu edukacije, imati generacija da podignemo svijest njih, da bi oni bili svjesni što znači pravilno odlaganje, upravljanje otpada. I evo, te smo razgovarali sam ja sa ministricom, da krenemo možda u sljedeću školske godine u tom smjeru, da imamo redovito nektor poseban predmeta, možda kroz dio predmeta, da imamo obrazovanje matrije naraškaja i da oni postaju svjesni što znači znači problem. Ovo pitanje je bilo da punio predstavlja se stavno o pitanju sankcioniranja, da se može prijavom, recimo, redara, odnosno potencijalno redara, jer kad još nismo uveli u zakonodavstvo, ali prijavom komunalnog inspektora. Pitanje je kako bi se sve to završilo s obzirom naše sudstvo, ali ne stalo je to uvijek zbog možda tu neke neaktivnosti, jer ovdje će evo sve te probleme, odnosno sve ti problemi dolaze u ministarstvo, koji su ti se spomeni nekakav problem vezan za komunalu i malo čista nadležnost općine. Odmah se to prebacuje na županiju. Znači, komunala, 100% nadležnost općina, mi smo kao županija stvorili zakonodavni okvir u kojem općine mogu definirati svoje aktivnosti, donijeti svoje odluke, oni imaju odluku u komunalnom redu gdje se definiraju i ti propisani tu određene kazne, a znamo kako to funkcionira. Pojačati inspekcijski nadzor, što je svakako treba krenuti, vi ste nas određenim mjerama i kaznama, onda kad bi se neke kazne provele, to bi dao rezultat. Ali treba vidjeti u tom slijedu. Zahvaljujem ministre.